svima, ovo je Kennel Show 712. Ćemo danas govoriti o autopilotu, njegovim modovima na MiG-u 21. Ovaj avion ima sustav autopilota, njegova skraćenica je SAU. Kao prvo, da bi on uopće djelovao, ova dva prekidača koje se na njega odnose moraju biti aktivirani, to jest u gornjem položaju. Glavni panel autopilota nalazi se ovdje dolje. Osim toga, imamo još dvije tipke koje se odnose na funkcioniranje autopilota, a to su ove dvije na samoj upravljačkoj palici. Ova velika crvena s lijeve strane služi za isključivanje modova autopilota. To je dosta bitno jer kod nekih modova kad autopilot preuzme funkciju upravljanja zrakoplovom, onda pilot tu više ne može ništa sve dok ne isključi taj mod. S ove desne strane nalazi se funkcija izravnavanja zrakoplova. Ona služi prvenstveno ako smo recimo dezorientirani i nismo sigurni kako je točno avion uopće okrenut. Jednostavno kliknemo na ovaj gumb i sustav autopilota će sam izravnati zrakoplov i stabilizirati ga kako po visini, tako i po bočnom nagibu. Ja recimo da se nagnemo sad ovako nekako prema dolje i sada kliknemo na gumb i ovo se sve izvodi automatski. Autopilot će sada stabilizirati i vertikalnu brzinu i također i bočni nagib. Priručnik sugerira da ovaj mod koristimo isključivo za izravnavanje, jednom kad se avion izravna da ga onda ugasimo, no međutim ja mislim da može biti koristan i recimo kada gledamo, na primjer, neke dijelove kokpita ako podešavamo kanale navigacije ili nešto slično, a želimo biti sigurni da se avion za to vrijeme neće okrenuti onako kako ne bismo željeli. Ok, gasimo izravnavanje. Sljedeći mod koji ćemo spomenuti je mod stabilizacije, to je ovaj gumb ovdje. Stabilizacija je zapravo nekakav dopunski komplementarni mod koji ne preuzima kontrolu nad zrakoplovom, već nam služi zato da bi avion bio malo mirniji. To je kao onaj damper s kojim smo se već susretali na drugim avionima, on malo smanjuje oscilaciju upravljačkih površina. Zapravo ga možemo imati neprekidno uključenim. Avionom će biti možda malo lakše upravljati. Mislim da malo smanjuje recimo brzinu rotacije, ali ako nismo baš konkretno u nekakvoj borbi, onda to možda nije toliko bitno za standardno letenje. Možemo ga držati uključenim. Sljedeći mod koji nam je na raspolaganju, ne vidim da negdje postoji nekakva tipka ovdje na kokpitu koju bismo mogli kliknuti i aktivirati ga, ali možemo ga aktivirati pomoću tipkovnice. To je tipka J. Mod stabilizacije mora biti uključen da bismo koristili ovaj sljedeći mod. Znači ako kliknemo J, ušli smo u mod koji se na engleskom zove Attitude Hold. To znači da će on zadržavati trenutno usmjerenje aviona, kako po vertikali, tako i po bočnom nagibu. Sad, u ovom trenutku, kako god da pomicali upravljačku palicu, odnosno joystick, ništa se ne događa. Avion leti konstantno u ovom nagibu. To može biti korisno ako recimo se želimo vrtiti oko neke točke na tlu, na primjer metu koju smo napali, pa vidjeti kakav je bio rezultat našeg napada, a da ne moramo brinuti o tome hoće li se avion okrenuti na neku drugu stranu, onda možemo koristiti ovaj mod. Crveni gumb, dezaktiviramo ga i opet imamo kontrolu nad zrakoplovom. Nakon toga imamo mod koji služi za sprečavanje udara u tlo. Možemo podesiti određenu visinu ispod koje znamo da ne želimo ići i ako se slučajno spustimo na tu visinu,
Autopilot će automatski podići nos zrakoplova i dignit će nas iznad te visine. Na panelu pali se ovim prekidačem prema gore. I osim toga, još možemo podesiti ovaj okretni prekidač na željenu visinu. Može ići maksimalno do 400 metara, evo recimo stavit ćemo ga na 300 metara. Uključili smo mod autopilota i sada ćemo se obrušiti prema tlu. Da vidimo što će se dogoditi kad dođemo na 300 metara. Pratimo na radarskom visinomjeru još malo. To je bilo to. Evo, autopilot je automatski podigao nos zrakoplova i digao nas i na veću visinu. To traje svega nekoliko sekundi, nakon toga opet imamo potpunu kontrolu nad zrakoplovom. To je više neki sigurnosni mod koji možemo koristiti. I konačno imamo još dva moda autopilota koji se odnose na slijetanje. To su ova dva gumba ovdje. Ovo je automatski mod, a ovo je mod koji samo sugerira, to jest daje naznake kako da zaokrećemo. Da bi bili aktivni, također moramo aktivirati mod dempera, odnosno stabilizatora. Moramo imati uključen sustav PRMG, odnosno RSBN. Moramo biti u dometu PRMG sustava za slijetanje po instrumentima, za sad to još nismo, još smo na nekakvih 40 i nešto kilometara od aerodroma. PRMG djeluje do oko 25. Kada se približimo, moramo aktivirati ovaj donji mod, znači mod za slijetanje po instrumentima, i ova lampica moraju biti ugašene. To jest zastavica, ovo je K, tu je čirilično G, također vidimo na ovom instrumentu, tu su dvije bijele zastavice, to znači kad su jedna i druga zastavica isključene, to znači da hvatamo signal kako po vertikali, tako i po horizontali. Tek tada možemo aktivirati sustav za automatsko slijetanje. Iako to zapravo nije sustav za automatsko slijetanje, jer on neće u potpunosti sam sletiti. On će nas samo navesti neposredno na pistu i djeluje do visine od nekakvih možda 100 metara. Nakon toga pilot mora sam preuzeti proceduru, sam izvršiti neposredno prizemljenje aviona. Ovaj mod može biti koristan u uvjetima nekakve jako loše vidljivosti. Kada je vidljivost dobra, udaljenost od 20 km, daje nam zapravo mogućnost da se sami vizualno navodimo na pistu, to je čak i možda lakše i sigurnije. Ali evo, pričekat ćemo još koji kilometar da uđemo u domet PRMG sustava na aerodromu Krasnodar.
Idealna visina za početak bila bi negdje oko 1000 metara. Sad ćemo prebaciti u ovaj PRMG mod za slijetanje. Za sad još nemamo signal. Kao što vidimo ovdje, obje zastavice su upaljene, ali evo sada smo ga ulovili. I sada ćemo aktivirati automatsko slijetanje. Ne, za sad još ne djeluje, inače mogu reći da ovaj sustav dosta problematičan, nije baš osobito funkcionalan. Dosta teško sam ga uspio uopće navesti na nekakvu suradnju. Ajmo provati još jedan put. Evo ga, sada je preuzeo. Možda smo bili malo predaleko. Evo vidimo pistu. Udaljeni smo oko 14 km i evo sustav se malo po malo poravnava avion. Tako da nas ne vede točno na pistu. Ono što je bitno je da on ne upravlja potiskom, ne izvlači stalni trap, ne izvlači flapsove. To sve mi moramo sami izvesti. Malo ćemo usporiti, možemo čak možda i malo izvući zračne kočnice. Visina je 200 metara. Sad u ovom trenutku bi zapravo već bilo upitno isključiti autopilot i ručno prizemljiti zrakoplov. Ovoga puta to nećemo napraviti, ali vidjeli smo kako to izgleda. Ovaj drugi mod koji se nalazi pokraj automatskog isto se može koristiti za slijetanje, sa tom razlikom što on ne preuzima nadzor nad zrakoplovom, već on samo daje indikacije na ovim instrumentima kako da postavimo zrakoplov, na kojoj visini moramo letiti i kako mora biti zakrenut u kojem trenutku. Toliko o autopilotu i njegovim modovima. Kao što ste vidjeli, neki su prilično korisni, kao recimo onaj mod za izravnavanje. Ovaj za slijetanje je nešto manje koristan. No, međutim, sami ćete najbolje procijeniti šta vam treba, šta ne. Ako vam se video svidio, ako je bio koristan, naravno kliknite na gumb like. Ako se niste pretplatili na kanal još dosta, pretplatite se. I gledajte nas u daljim nastavcima tutoriala kao i u svim drugim videima. Pozdrav svima!